U ime Oca i Sina, Svetoga Duha. Amin. Draga braćo i sestre, bogat je čovjek onaj koji ima Boga u sebi. Jer naša stara riječ koju smo naslijedili od predaka svojih, kada za neko kažemo da je bogat, samo u sebi sadrži riječ Bog. I dakle, bogat je onaj koji u sebi sadrži Boga. A kako sadržimo Boga u sebi? U sebi, u nama koji smo stvoreni da budemo hram Božji. Mi, kao ovaj hram u kojemu mi stojimo i Bogu se molimo i žrtvu Bogu prinosimo, njega samoga, koji se daje, koji daje tijelo svoje, krv svoju, kojom se mi pričešćujemo i sjedinjujemo se s njim, tako ga mi primamo u hram tijela našega, jer naš je hram sasud Duha Svetoga. Ali Bog, svetinja nad svetinjama, izvor svetinje, izvor ljubavi, svjetlost nad svjetlošću, svjetlost od svjetlosti, on ne obitava u mraku, on ne obitava u smradu, on ne obitava u tjeskobi, on ne obitava u skučenosti. Bog hoće čistotu duše naše, hoće da taj hram očistimo, da taj hram operemo, da taj hram omirišemo i okadimo i srce svoje otvorimo da bi se on smjestio u njega. To je bogat čovjek kada smjesti Boga u sebi. I zamislite tu veličinu Božju kada je Bog dopustio i kada se Bog dao da može da se smjesti u tako malog čovjeka. Onda možete vidjeti koliko je velika milost Božja i koliko je veliki Bog naš i koliko je velika ljubav Božja. Gospod Bog nas uči neprestano, jer on je roditelj naš, stvoritelj naš, ali zato je promislitelj naš i bit će sudija naš. Gospod nas uči od postanja našega šta nam činiti i kako činiti. Kao roditelj djeci svojoj kada govori, kad ga uči, kad ga vaspitava i kada brine o njemu. A ono se dijete ljuti i otima se, hoće ono samo. Ne može samo, ne može bez nadzora, ne može bez pravila, ne može bez zapovijesti. Da izraste u zreloga čovjeka. Tako i mi ljudi, mi smo nezreli. Bog nas je ostavio da se mi nadogradimo sami, ali ne možemo bez ljubavi njegove i bez zapovijesti njegovi i bez pravila njegovi. I zato nas Gospod Bog uči i preko proroka, a najviše preko Sina svojega jedinorodnog koji se ovaprotio preko utrobe Djeve Marije, Gospoda i Boga i spasa našega, Isusa Hrista, koji nam je životom svojim, djelima svojim, čudima svojim, primjerom svojim pokazao šta nam i kako valja činiti. A evo i riječu svojom nas napasa i hrani nas neprestano. Kako tada, tako evo i sada i kroz vjekove vjekova. Gospod, Bog naš, evo govori nam. Govori nam kroz ovu priču evanđelsku da Bog nije u materijalnim bogatstvima ovoga svijeta. Da ne treba da sabiramo bogatstvo ovo lažno, prolazno, koje crvi moljac mogu da pojedu, a lopov da odnese, već da sabiramo carstvo nebesko, carstvo neprolazno, da sabiramo Boga u sebe. Gospod nam je ispričao ovu priču kako neki bogataš bijaše. Bogataš, i nije slučajno rečeno bogataš,
Jer to što je imao od Boga mu je. Ništa ne imamo što nam Bog već nije dao. A kako sveti vladika Nikolaj kaže, Bog nam daje da bi imao šta da uzme. Za otkup grijehova naših, za otkup duše naše. I zato sve što imamo, pa bar to bio i talenat koji imamo, ljepota koju imamo, bogatstvo ovozemaljsko koje imamo, od Boga nam je dato da s njim raspolažemo Bogom, da dajemo onima koji nemaju, da dijelimo sa braćom svojom, da to bude sredstvo spasenja našega, a ne sredstvo gordosti naše i uzvišenja nekog onog gordog i sujetnog. A vidimo kako je negativni primjer Gospod dao u ovoj priči, kada taj bogataš kojemu je rodila njiva, opet milošću Božjom, kaže nemaše gdje ljetinu svoju smjestiti, pa napravi još veće, da se još više to Bož osigura. A i mi tako isto, draga braćo i sestre, radimo. Štedimo, kako kažemo, za crne dane, štedimo na bankovnim računima, bar oni koji imaju, misleći da će novac da ih spase. Ili kupimo i sabiramo u ljetine svoje sve. Možda su nam ormari puni garderobe koje nam nikad neće trebati, niti nam je kad trebala, a neko možda nema šta obući. Možda su nam špajzi puni hrane i zimnice i gledamo u sve to misleći da će nas to spasti, a neko nema šta da jede i ne nahranismo ga, i ne obukosmo ga, i ne napojismo ga, i ne posjetismo ga. Tako nećemo spasti dušu svoju, kao što nije spasao ni ovaj bogataš koji je rekao, eto sada smjestio je hranu u žitnice svoje i sada dušo jedi, ti i veseli se. Čini mi se, nažalost, da i mi tako isto radimo. Imamo, draga braćo i sestre, najljepšu vjeru na svijetu. Vidite ovo evanđelje Božje kako je lijepo, kako je uzvišeno, kako nas zove i priziva nas da se uzdignemo i da se podignemo do nebesa. Da osvijetlimo duše naše svjetlošću koja ne postoji na ovome svijetu. Ali mi opet puzimo po ovoj zemlji i ne vidimo i ne čujemo ništa od toga. Ne vidimo od strasti naših, od briga naših, šta ćemo jesti, šta ćemo piti, šta ćemo odjenuti. Zato poslušajmo i prigrlimo riječ Božju, jer riječ Božja nas oslobađa tih okova strasti ovoga svijeta. I Gospod nas poziva. Nije slučajno ovo evanđelje baš sada u početku božićnog posta. Jer ono nas opominje, ono nas budi nas iz učaurenja ovoga beznadežne žabokrečine života u kojoj smo se našli, u kojoj smo se uljuljkali i koja nas samo vuče neprestano još. A ne vidimo suštinu, da nije suština u blagu ovozemaljskom, da ništa nećemo ponijeti kao što to Gospod kaže, kao što i sami znamo, nego da suština da gradimo apartmane na nebesima, da punimo špajze na nebesima, da punimo bankovne račune na nebesima. A kako da ih punimo? Kako da ih stičemo na nebesima? Upravo odricanjem na zemlji. I sami znamo da bismo uštedjeli nešto ovdje na zemlji, treba malo da se i odreknemo, da stavimo sa strane, da bi imali za poslije. Upravo tako treba da radimo na nebesima. Da od sebe odvajamo za drugoga, u svemu, u ljubavi, u pažnji, u posjeti jednim drugima, u praštanju jednim drugima, u posvećivanju vremena. Sve manje i manje imamo vremena jedni za druge. Uopšte se ne posjećujemo više kao naši stari, kad su išli jedni kod drugih, posjećivali se, zajedničarili. To je produžetak liturgije svete zajednica, ne samo u hramu, nego i u komšiluku, i u familiji, i u kumstvu, i u svemu, i u porodici. Porodice su isto
supružnici su jedni druge napustili, ne druže se više. Nema više nedeljnih, nego svakodnevnih ručkova zajedničkih. To je oličenje porodice male crkve. Draga braćo i sestre, zato prigrlimo ovaj post koji nas priziva i opominje da se odričemo ovih tjelesnih stvari i da se posvetimo duhovnom životu, duši našoj, da je očistimo, da je omijemo ispovješću i pokajanjem, da je omirišemo dobrim djelima naših. Ako smo to malo bili zapostavili, a ono bar sada u ovom postu, da se vratimo, da se priberemo, da zbijemo redove. Počnimo pa bar formalno. Pogledajmo šta imamo da poklonimo nekome, da odnesemo, da obradujemo nekog. Preispitajmo se da li smo u zavadi s nekim, da li smo možda nekog povredili, uvrijedili, da tražimo oproštaj, iako nismo krivi, a jesmo sigurno bar malo. Bar ono što je do nas da učinimo prvi korak. Da posjetimo nekog kog bi nismo davno bili. I nedelja služi za to. Nedelja je dan za molitvu, dan za liturgiju i dan za posjetu bolesnima, posjetu bližnjima. Zato prigrlimo Gospoda Boga našega. Prigrlimo ga kroz ovu riječ njegovu koju nam daje, koju nam nas uči, koju nam podiže nas i budi nas. Svaka riječ Božja miluje duše naše i srce naše. Gospod Bog naš koji nam se daje, evo kroz sveto pričešće i kojim ćemo se i mi danas oko Boga pričestiti svi. I svi vi koji dolazite na svetu liturgiju, još jednom apelujem jer vidim slabiji odziv za svetu tajnu ispovijest. Nema sjedinjenja sa Bogom dok ne pokajemo grijehove svoje. Dok sveštenik ne razriješi grijehove, dok se ne ispovijedimo, nema ni sjedinjenja sa Bogom, to jeste svetoga pričešća. Zato oni danas koji su se pripremili ispovješću i blagoslovom, oni mogu da pričaju. Oni koji se nisu ispovijedili, a čak i ako su postili, neće moći da se pričaju. Zato dođite u toku čitave sedmice, ja sam tu da svima izađem u susret, da budem, da stalno bdim ko dođe, ko želi ispovijest, najbolje to na večernjem bogosluženju, da dođete na ispovijest i da se fino pripremite i da se onda pričestite. Da bi svi zajedno ko Bog da u radosti onoj hrišćanskoj, u radosti neopisivoj, dočekali taj zagrljaj Boga i čovjeka, zagrljaj i spoj neba i zemlje, to jeste ovaploćenje, rođenje Bogomladenca Hrista, ako Bog da svi zajedno proslavimo Boga našega, Svetu Trojicu, Oca, Sina i Duha Svetoga, kome priliči svaka slava, čast i poklonjenje, kroz sve vijekove vjekova. Amin.